Poštovani gledatelji, dobrodošli ove nedjelje u emisiju Ispovjedaonica svijeta. Blaženoj Djevici Mariji na poseban način posvećujemo dva mjeseca, svibanj i listopad. Iako smo s njom kroz cijelu godinu, zanima nas zašto su baš ta dva mjeseca posebno posvećena Blaženoj Djevici Mariji. Osim ovoga pitanja, imamo još brdo pitanja za našeg današnjeg gosta vezano za ovu temu listopad posvećen Mariji. Naš je gost gvardijan Franjevačkog samostana Svetih Petra i Pavla u Mostaru, fra Danko Perutina. Hvaljeni su si Marije i dobrodošli. Uvijek je si Marija i hvala lijepo na poziv. Fra Danko, listopad, kazala sam, posvećen Blaženoj Djevici Mariji. Kako je nastala molitva Svete Krunice i zašto je baš taj listopad Marijin mjesec? Evo, pa ja bih prvo rekao glede molitve. Znači, i mi u Novom Zavjetu imamo službenu molitvu koja je preuzeta i koju nas Isus naučio moliti, to je molitva Oče naš. Po uzoru na tu molitvu nastale su sve ostale molitve, pa isto tako i molitva Zdravo Marije. Prvo da objasnim to, a onda ću malo i povijesni razvoj Krunice. Znači, u Svetom pismu, odnosno u Novom Zavjetu, nema cijela Zdravo Marija, nego ima samo onaj prvi dio, anđeoski pozdrav, kada anđeo Gabriel pozdravlja Gospu, a isto tako onaj Elizabetin pozdrav. I od ta dva pozdrava dobili smo taj prvi dio Zdravo Marije, Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama. Taj prvi dio poslije, da tako kažemo, i nadograđen, i onda je u 15. stoljeću dodan i drugi dio Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. A što se tiče molitve Svete Krunice, prvi koji je nekako počeo uokvirivati tu molitvu bio je njemački kartuzijanac koji se zvao Henrik Kalkar u 15. stoljeću. On je podijelio 150 Zdravo Marija na 15 desetaka, između kojih je umetnuo molitvu Oče naša i Slava Otcu. Zašto 150 Zdravo Marija? Pa zbog toga u ono vrijeme, znači brevijar, odnosno molitvu brevijara, molili su samo redovnici, a ostali puk nije imao tu vrstu molitve i onda bi za svaki taj psalam koji je 150, oni izmolili kao prijedlog, njem je bio da izmoli jednu Zdravo Mariju ili jedan Očenaš, pa su neki molili 150 Očenaša, drugi su molili 150 Zdravo Marija i otale počinje, znači, počinje Krunica. Drugi koji je važan u tom procesu razvoja nastanka Krunice bio je Dominik Pruski, također kartuzijanac, negdje početkom 15. stoljeća. On je predložio novu formu moljenja Krunice, umjesto 150, 50 Zdravo Marija, a između svake Zdravo Marije da bude po jedna meditacija kraća ili odlomak iz Svetog pisma. Naravno da je to bilo onda malo prezahtjevno i široko i onda dolazimo, evo, do, možemo tako reći, središnjeg čovjeka, dominikanca Alena de la Rochea, koji je podijelio Krunicu u tri otajstva, radosna, žalosna i slavna, po, znači, 50 Zdravo Marija, a svako to otajstvo, znači, po pet, i između otajstava, znači, ne između Zdravo Marija, nego između otajstava je dao po jedno razmišljanje koje je prikladno u ovoj formi koju imamo danas. Papa Pio V. je 1569. godine potvrdio način moljenja Krunice. Znači, isto kao i Zdravo Marija, i Krunica je imala svoj povijesni razvoj da bi došli do ovakve Krunice kako mi danas poznajemo. A znamo da je, osim ta tri otajstva, Papa Ivan Pavao II. 2002. godine dodao i četvrto otajstvo, otajstvo svjetla. Fra Danko, tko ju sastavi u ovaj oblik koju pa više manje svakodnevno imamo u rukama, Krunicu koju držite ispred sebe? Kako, koje sastavi? Da je imamo, evo, sada u ovom obliku u kojem je imamo. Zapravo da je imamo u fizičkom izdanju, ne da moramo na prste nabrajati. Ja, pa možemo reći da je ona sastavljena, ko je tehnički to uradio, ne znam, nije odgovor na to pitanje, ko je prvi spleo taj vijenac, ali ona je napravljena na taj način, znači po uzoru, kada su mladići i djevojke darivali jednim drugima
rožari od cvijeća, neko koje je bilo prikladno, pa tako da krunica ima naslov i rožari. Onda po uzoru na tu krunicu, onda je na taj rožari napravljena je i ova krunica. Ali možemo reći da je taj Alain de la Roche teološki, da je on u okviru, a papa Pio V je potvrdio. Kako i zašto je dobro i važno i na koji način moliti, recimo to ispravno pod navodnicima, krunicu? Pa kao i sve druge molitve, ja mislim da je da se krunica moli srcem, a moliti srcem znači moliti s ljubavlju. Zbog toga što dok mi molimo, i to nam se vjerujem svima dogodi, opane nam koncentracija, onda počne misliti na nešto drugo. Vrlo je važno vratiti se u tu Božju prisutnost i blizinu, zbog toga jer kroz molitvu Bog nama, na nas izljeva svoju milost, a isto tako preko molitve mi izljevamo Bogu svoje potrebe i tako dalje. Evo pročitao bi što kaže Papa Pavao VI o krunici koja ima kristolo, što usmjerenje on kaže: njezin, naime, najznačajniji sastavni dio jest ponavljanje Zdravomarije, postaje također neprekidno hvaljenje Krista, jer je navještaj anđela i pozdrav krstelje majke konačno se odnosi na njega. Blagoslovljen plod utrobe tvoje. Evo, rekao bi još da ponavljanje Zdravomarija tvori osnovu na kojoj se razvija razmatranje otajstava. Jer Isus svake Zdravomarije jest onaj isti koji nam otajstvo predstavljaju u svakom otajstvu na kojega se mi obraćamo. Nadalje, kod moljenja krunice je također važno, osim naše osobne molitve, da imamo i zajedničku molitvu. I puno je molitva jača i čvršća kad je molimo zajednički, a ne sami. Iako i sama ona ima svoje učinke, ali puno je bolje moliti krunicu u obitelji, moliti je sa prijateljima, ne moliti je samo, recimo, kad nam bude teško ili kad nam želimo se s Bogom nešto pogađati ili želimo nešto moliti ili imamo neki križ. Krunicu trebalo moliti kao i sve ostale molitve, znači prije svega i to je kao i sve druge molitve, molitva zahvale za sve ono što nam je Bog darovao. Kazali ste malo prije, Fradanko, prilikom molitve, bilo koje molitve, pa tako i krunice, odlutaju nam često misli. Kažu neki, ako se zaspne dok se moli, da je dvostruko uslišana ta molitva. Što ako prilikom molitve, recimo, netko zaspne? Pa ja bih rekao da prvo bi podvukao tu crtu, jer svi mi imamo problema s tim. A to znači, za ispravnu molitvu i kvalitetnu molitvu trebalo bi odvojiti prije svega vrijeme, a onda i prostor. One molitve koje su nas naučile naše pobožne mame i bake, mi to možemo na brzinu, recimo, izmoliti u krevetu. Ali ako želimo pravu, istinsku molitvu, onda treba se moliti, sjest na stolicu ili negdje na naslonjaš gdje se osjećamo ugodno i onda početi molitvu. Ako dođu u misli, jer često nam dođu u misli prljave ili negativne, ili ne znam bilo kakve, možda smo napastovani izvana ili iznutra, onda je važno reći rečenicu: Isuse, stani ti između mene i mojih misli. I vrlo brzo se mi onda vratimo opet u tu Božju blizinu i prisutnost koja je najvažnija kod svake molitve. Znači, ja sam ovdje, Bog je ovdje, ja sada započinjem svoju molitvu. I onda u tom ambijentu milosti onda se događaju i čuda, onda se događa i prihvaćanje te milosti, događa se i obraćenje. A ako mi samo izmolimo krunicu da napravimo, recimo, ispunimo te neke, recimo, duhovni dnevnik, da dobijemo plus kad se susretnemo s Isusom, da reknemo: Isuse, evo, sve su moje rubrike pune, mislim da je tu puno manji učinak, jer je generalno pravilo za molitvu da je svaka molitva uslišana, svaka. Ako ne dobijemo ono što tražimo, dobit ćemo bolje, jer Bog za nas zna ono bolje što je nego mi sami. Uloga Marije, kazala sam, ovaj mjesec listopad je posvećen Mariji. Za Mariju znamo, ali zanima me nekakva tamo, možda bliža povijest Marije, odnosno povijest spasenja. Pa to je jedno od vrlo važnih pitanja, kolika je uloga, znači, Gospe u povijesti spasenja. Odmah treba napraviti razliku i podvući, znači, da sve ono što se događa oko našega spasenja, sve zahvaljujemo
našem gospodinu Isusu Kristu koji se utjelovio, uzeo je naše tijelo, postao čovjekom, raspet je, umro, pokupan i uskrsnuo je, poslao je Duha Svetoga nas samo zbog jednog razloga, a taj je da se čovjek spasi. Međutim, u toj povijesti spasenja i Marija ima važnu ulogu. Zašto? Pa zato što je ona majka našega spasitelja. I kad je nju anđeo došao, ona je sigurno kao izvrsna djevojka svoga naroda i djevojke u to doba bila i pobožna i djevojke su znali da bi neka od njih možda mogla postati, jer je to već bilo obećanje u Starom Zavjetu, majka budućeg Mesije, ali međutim kad se to dogodilo i ona je bila malo iznenađena, ali međutim Gospa duboko vjeruje, kaže, evo ponizne službenice Gospodnje, evo one koja želi vršiti Božju volju. Nije rekla zašto moram ja, evo možda je ona bolja od mene, moja prijateljica, ili sad sam umorna, anđele, dođi drugi put, dođi prekostra, ili imam nešto raditi, tako dalje. Ne, ona pozitivno znači odgovara. I nakon tog pozitivnog odgovora, onda sve ti, naravno, to je također bio i Gospin dar, da ona u slobodi odluči se na Božji plan, ali ona je u povijesti spasenja bila u svim ključnim momentima. Znači, bila je kod dolaska anđela, kod Isusovog začeća, utjelovljenja, kod Isusovog rođenja Gospa je prisutna, kod bijega u Egipat, kod Isusovog propovjedanja, u većini slučaja je bila tu prisutna, potom kod njegove gorke muke, smrti i uskrsnuća, kod silaska Duha Svetoga na apostola, ona je zajedno s apostolima i je hrabrila zbog toga jer ona već imala prije iskustvo Duha Svetoga i možemo slobodno reći i zahvaljujući njoj imamo samo neka mjesta u Svetom pismu gdje samo ona bila prisutna, ona je to svjedočila poslije učenicima i oni su to poslije zapisali u evanđelja. Znači, vrlo važnu ulogu Gospa ima u povijesti spasenja, ali uvijek ona ima posredničku ulogu, znači onu ulogu kao majka koja podupire svoga sina i sve čini da on ostvari ovaj plan za kojega je otac poslao. Zašto su Fradanko, evo, listopad i svibanj posvećeni Mariji? Zašto ne, ne znam, neki drugi mjesec? To je dobro pitanje. A razlog za svibanj je sljedeći. Svibanj je najljepši mjesec u godini. I bilo je dostojno i pravedno da najljepši mjesec u godini bude posvećen najljepšoj ženi koja je hodala ovom zemljom, a to je Gospa. Od Eve do današnjeg dana Gospa je bila najljepša žena i u duhovnom, i u tjelesnom, i u bilo kojem drugom smislu. Znači, nakon, evo, u svibnju buja, cvijeće, proljeće, sve je rascvjetano, znači kao što se događa proljeće i cvjetanje u prirodi, isto tako uzimanjem ovoga mjeseca pobožnosti prema Gospi, crkva je željela pokazati isto tako da se približava povijest proljeće našeg spasenja. Evo, to je jedan od razloga, čak je Papa Pavao VI 1965. godine jednu encikliku izdao koja se zove baš Mjesec Maj, u kojoj on kaže da se je dogodilo to i da predlaže tu dragocjenu naviku naših pređa izabrati ovaj Marijanski mjesec kako bi kršćanski puk pozvali na javnu molitvu koliko god potrebe crkve ili jedna prijeteća opasnost to zahtijevaju. Znači, u svibnju se pokazuje stvaranje u svojoj ljepoti i snazi, ali isto tako mi, moleći se Marije, u svibnju želimo i na jedan način pokazati zahvalnost onoj koja je pristala na Božji plan i bila je razlog zašto se to sve poslije dogodilo kako se dogodilo. Evo. Listopad nije baš tako... Listopad, evo, ima jedan drugi razlog, ali isto, znači, u konačnici je to opet, ali želio bi ovdje podvuć, znači svaki put kad se obraćamo Mariji, Gospi, znači uvijek je krajnji cilj Isus Krist. Evo, i ova dva mjeseca su recimo na poseban način posvećena Gospi u molitvi krunice, ali i svi drugi mjeseci, jer ne smijemo samo ju ograničiti, nekako nam daju poticaj. Evo, u listopadu su posebno dva događaja važna. Prvi listopad je taj da imamo spomendan blažene djevice Marije od Krunice,
a to je na spomen bitke kod Lepanta 1571. godine, kad je slabija kršćanska flota pobijedila puno jaču tursku flotu na moru, tako da i ta bitka se izvala, zove se u turskim spisima i člancima bitka uništene mornarice, gdje nakon toga evo, turska mornarica bila potpuno poražena. A drugi datum je 13. listopada, to je godišnja sljedeće godine, 100 godina od posljednjeg ukazanja naše Gospe iz Fatime. Evo, u listopadu imamo ta dva važna događaja i datuma. Negdje ste na početku, Fradanko, spomenuli važnost obiteljske molitve, odnosno jačinu molitve gdje su dvojica ili trojica, odnosno gdje više ljudi, nekako, evo, jača je zapravo ta molitva. Koliko danas molimo? Koliko Mariju štujemo? Koliko molimo krunicu? Pa, ja bih želio isto napraviti jedan samo malo širi okvir, a ta je da prije recimo 50-70 godina oni koji su stariji možda se još toga sjećaju u Hercegovini, Bosni također, znači u ovim mjestima, pogotovo na selima, da smo mi u obiteljima imali i jutarnju i večernju molitvu. Molila se ili krunica ili preporuke, molilo se za pokojne, anđeo gospodnji, ujutru, na podne i na večer. Znači imao se jedan duhovni bioritam, da ga tako nazovemo. Međutim, sa dolaskom, možemo reći, modernih sredstava komuniciranja, potom promjene u društvu gdje muž i žena idu raditi, djeca idu u školu, dolazi do promjene u navikama u obiteljima i onda se gubi prvo jutarnja molitva, jer ljudi idu rano na posao, trebali su ustati pola sata ili sat ranije, a onda polako uvođenje televizora u svaku kuću, sad video igara i ovi Facebooka gdje su mladi non stop tamo, polako se počinje gubiti i ta večernja molitva. To su dva stožera naše molitve, jutarnja i večernja. I ja mislim da je to jedan od razloga zašto obitelji se brže nekako i češće rastaju, zbog toga jer nema ništa što ih veže. Znači, prije svega nema vremena, ne vide se, onda i kad se vide, samo je to u prolazu, nema ni zajedničkog objeda i jednostavno žive u istoj obitelji kao stranci. Jer, evo da uzmem samo jedan primjer, kao onaj dečko koji je stalno visio na internet, uzeo bi nešto iz frižidera, svoje je viđao tek u prolazu. Godinama je tako radio. I jednom je nestalo 2-3 dana struje, neki su kablovi bili prekinuti, dok su oni te kablove promijenili, on je morao komunicirati svojom obitelji i poslije kad se susreo sa svojim prijateljem, kaže: pa neka fina su to čeljat. Znači, potpuni stranac u kući svoga oca i svoje majke. Jer nedostatak molitve dovodi do drugih posljedica, a te su prije svega da čovjek onda biva napastovan, koristi vrijeme za neke druge stvari, vrlo lako upada u grijeh, ne samo lak nego teški, i onda se urušava kao osoba, onda postaje nervozan, neprijatelj drugima i onda imamo ovo što imamo sada. Fradanko, radili ste i radite još uvijek s mladima, dišete s njima, krećete se među mladima. Na čemu svijet ostaje? To je, da tako kažem, jedna fraza, svijet ostaje na mladima. Ono što sam ja mogao primijetiti u radu s mladima je to da oni nisu krivi. Gdje god smo nešto pokretali s mladima, oni su se uvijek odazvali. Prema tome, mi smo generacija, ovi koji smo u srednjoj dobi, zaduženi i odgovorni pred Bogom, pred crkvom i pred svojim hrvatskim narodom, da prenesemo vjeru koju smo primili od svojih djedova i pradjedova na ovaj generacije koje dolaze. Mladi su otvoreni, bez obzira što čuje se ili ovo ili ono, ali generalno u biti mlad čovjek je uvijek spreman za novo, spreman je za Božju blizinu, za iskustvo, samo mi to moramo posredovati. Jer često se događa da smo mi prepreka, evo, svi oni koji su zaduženi za druge duše, prije svega recimo roditelji, pa ponekad smo možda i mi svećenici, prepreka da ne dopuštamo ljudima da se usrećnu Boga. Znači, što se mladi tiče, ako se njima dadne šansa, oni što ja imam iskustvo, oni su uvijek odgovorili na tu ponudu. Evo, znači, na nama je odgovornost, ne na mladima.
Što, Fradanko, možemo reći općenito o molitvi? Kako bismo mogli nekako suma sumarum ovog listopada, Marije, obitelji, zajedništva, molitve, svesti evo nekako za kraj nekoliko rečenica? Ja bih rekao da je zakon molitve zakon vjere. Oni koji puno mole, oni puno i vjeruju. Jer ima oni koji kažu da izmole jednu zdravu Mariju, ali izmole srcem, da je ona jača nego tri krunice, samo kako bi sebe opravdali da dugo ne mole. Mole je dobro oni koji mole dugo. Ne, nisam rekao oni koji nabrajaju, jer može i to biti nabrajanje i onda smo uradili nešto, okrenemo novu stranicu, onda moramo nešto početi spokući, pa onda opet na večer, evo, izmolimo, da nam to postane rutina. Jer jedno od zlatnih pravila je za molitvu, ako te molitva ne mijenja, promijeni ti molitvu. Nakon molitve mi trebali bi biti bolji. I ako god nama molimo, a stalno smo nervozni, upadamo u iste grijehe, osuđujemo druge, želimo sve promijeniti, a u nama se ne događa ništa, to je bolna istina. To je teško priznati da nismo baš dobri kakvi bi htjeli biti, da nismo sveti, ali bez toga priznanja i bez krunice u ruci mi ne možemo dalje. To moramo priznati pred Isusom. On zna, jer mi možemo lagati ljudima, možemo prijateljima, možemo u obitelji, mužu, ženi, djeci, ali Bogu ne možemo slagati ništa. Trebamo biti iskreni i otvoreni i reći, priznat pred Isusom, naravno, ako ima neki težak grijeh, to treba u sakramentu ispovijedi, ali treba biti pred njim onakav kakav jest, a Isus želi da budemo kao mala djeca. I tek onda mi možemo naprijed rasti dalje. Spomenuli ste sada ispovjed, nije baš tema emisije, ali htjela bih riječ dvije i o njoj. Kaže se svaki mjesec, je li tako, bar se jednom, bi trebalo ispovjediti. Koliko često i što su to, Fradanko, laki i teški grijesi? Trebalo bi se ispovjediti uvijek kad imamo smrtan grijeh. Znači, ako je neko napravio smrtan grijeh i težak, on bi trebao odmah ići u spovjedovnicu, a ne čekati mjesec dana. To je zlatno pravilo. A što se tiče lakih grijeha, to su pravi grijeh, je smrtan i težak grijeh, u kom smislu, jer on prekida milost Božju. A laki grijesi ne prekidaju, ali isto tako s vremena na vrijeme treba ispovjediti te lake grijehe. Teški grijesi su svi oni koji su protiv ljudske naravi, prije svega koji su protiv Boga, to su psovke, to su, ako neko ne ide na svetu u misu, isto je također težak grijeh, ako nije mogao, nije. Zatim ako neko potkrada sirotinju ili ne želi dati plaću radniku, a može, to mu je također težak grijeh, mora, jer ta osoba ima recimo djecu i svoju obitelj. Zatim, ako netko govori protiv, znači, crkve, pape, biskupa, bilo koje vrste psovki koje su usmjerene prema Bogu, prema Gospi, tako, ima tu, ako neko mrzi, na primjer, ili ako kaže nekome, ne volim tu riječ, nešto, ako mršne nekoga iz srca, ono, pun mržnje, isto je težak grijeh. Znači, ti grijesi se moraju ispovjediti odmah, a isto tako ponekad ljudi misle, evo, nedavno mi je netko rekao ovako u razgovoru, pričao sam nešto baš o istoj temi, kaže, ja se volim ispovijedati često, da pitam zašto, pa zato što se sveci često ispovijedaju. To ovako zvuči logički, a onda sam ja još jedno pitanje postavio, a moliš li kao sveci, kao šta znam sveti Ante, Franjo, da mi nisam. Znači, nije cilj duhovnog života ispovijedati, cilj je stalno ispovjedovnicu. Svaki 5 dana, 10 dana, nego je cilj, znači, ispovjedi, očistiti se, odlučiti, neću griješiti i boriti se do krvi. Pa ako panemo, odmah idemo u ispovjedovnicu. Evo, to je važno podvući kod sakramenta, ispovjedi da ozbiljno pristupamo tom sakramentu. Jer možete zamisliti sad, ako bi svi pošli svako drugi dan ili četvrti se ispovjedi, onda mi taj sakramenat ispovjedi onda ne cijenimo dovoljno i ne borimo se. I mislimo, evo, ja ću se samo ispovjediti. Ne, nije to. Odlučujem da neću više griješiti. To mi kažemo na kraju. Evo, i tražimo milost i sad da dane snagu da ne griješimo, da se borimo. Želite li, Fradanko, još nešto za kraj poručiti i reći našim slušateljima vezano za molitvu? Ili bi možda najbolja poruka bila molitva? Evo, ova emisija je prilika da dadnemo domaću zadaću onima koji slušaju, a koji nisu molili krunicu, da makar ovih 7-8 dana koliko ostalo u kraju mjeseca, da izmole svaki dan po jednu krunicu sa svojom obitelji zajedno, a evo možemo i mi
ovdje. Ja predlažem da izmolimo tri zdravo Marije za sve one koji su u potrebi, koji su i stariji i nemoćni, da Gospodin na njih izlije svoj blagoslov i mir u svemu onome što planiraju na naše obitelji, na mlade, na cijeli hrvatski narod. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Kraljice mira, moli za nas. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Hvala vam puno, Fradanko, što ste došli. Hvala i vama na pozivu. Dragi gledatelji, hvala i vama što ste bili s nama ove nedjelje. Do sljedećega susreta u emisiji Ispovjedaonica svijeta. Želimo vam mir i dobro.